Vi pripremite, ako do sada niste, neki udoban prostor. Znači, udoban prostor gdje se možete smjestiti, gdje vas nitko neće smetati ili gdje će barem smetnje biti minimalne. Potrebna vam je jedna prostirka ili možda nekakav tepihić, tako da baš niste na podu kad radimo pokrete, i nekakav jastučić na kojem ćete sjediti, s time da se meditacija koju ćemo raditi može raditi i u ležećem položaju. Pa ako ćete planirati ležati, onda si pripremite stvari za ležanje. Evo ga, još par ljudi se polagano skuplja. A mi ćemo krenuti tako što ćemo se udobno smjestiti i zatvoriti oči. Trenutno sjedimo, znači sjedeća pozicija, prekrižene nogu. I vidite, ako vam koljena dolaze iznad razine kukova dok sjedite prekriženih nogu na ovaj način, tada povisite guzu sa nečim tako da koljena dođu ispod razine kukova. Ili u razini s kukovima, to je isto u redu. Za početak, samo zatvorene oči i osjećamo dah. Osjećamo udah i izdah. Kao da sa svakim udahom udišemo mir, jasnoću. Sa svakim izdahom izdišemo bilo kakvu težinu, bilo kakav mulj, bilo što što nas pritišće. Sa udahom mir, jasnoća. Sa izdahom sve ono nepotrebno. Ide van. Svi današnji događaj, sva razmišljanja. Još jednom sa udahom mir, jasnoća. Sa izdahom sve nepotrebno izlazi van. I zatim dah neka ide kako mu odgovara za sada. A vi osjetite kako se vaše tijelo i vaš um spajaju u jedno. Osjećate svaki dijelić svoga tijela. Od malog prsta na stopalima do zadnje vlasi kose. Potpuna svjesnost u cijelom tijelu. I što više širite svjesnost po tijelu, to se više vaše tijelo stapa sa ovdje i sada. Potpuno se spajate, topite u sada i ovdje. Ništa drugo ne postoji. I zatim primjećujete vaš dah i krećete svjesno i nježno upravljati sa njime. Sa udahom povlačite taj dah prema gore po kralježnici. Širi se trbuh pa prsa. Sa izdahom prsa unutra, trbuh unutra, dah se spušta po kralježnici dolje. Sa udahom prvo se širi trbuh, pa prsa. Sa izdahom prsa unutra, trbuh nježno unutra. Nastavite tako. Osjetite kako svaki udah se penje prema gore, otvara vas, rastvara, izdužuje prema nebu. Svaki izdah spušta se dolje i kao da vas potiče da puštate korijenje duboko u zemlju. Ako ne možete osjetiti dah po kralježnici, nemojte brinuti.
zamislite da ga osjećate. Vizualizirajte to. I efekat će biti isti. Sa udahom prema gore. Kao da se glava još više izdužuje prema nebu. Sa izdahom prema dolje. Spajamo se korijenima duboko sa majkom zemljom. Nastavite tako disati i primijetite kako vaš dah lagano prelazi u ujjayi. Ako ne znate disati ujjayi, znajte da se on diše tako da glasnice u grlu dođu blizu, kao kad šapćete. I onda se nježan šum tvori u grlu dok dišete na nos. Nježan šum kao da ste prislonili školjku koju ste pronašli na plaži, na uho. I onda čujete onaj šum valova unutra. Jedva čujan nježan šum koji još više vašu pažnju povlači prema unutra. Ujjayi dah, dah sa šumom, putuje sa udahom prema gore po kralježnici, sa izdahom prema dolje. Uskoro ćemo ga spojiti sa na izgled jednostavnim, ali potpuno svjesnim pokretima. Pokušajte da kada krene dah, krene i pokret. Kad završi dah, završi i pokret. Neka pokreta nema izvan daha. Svaki milimetar daha neka bude potpuno svjestan. I kad se krećete, imajte osjećaj kao da je zrak kroz koji se pokrećete malo gušći. I kao da treba malo truda više uložiti u pokret. Usklađujemo naš dah i izdišemo sada. Udah nježno otvaramo oči, pogled niz nos. Izdah spuštamo ruke. Sa udahom ruke idu visoko gore, kao da se krećemo kroz neki gusti medij. Pogled palče, izduži se na rasti. Izdah spuštamo ruke dolje, pogled niz nos. Udah ponovo širi nas i kao da se otvaramo prema nebu, zovemo darove neba da nam siđu. Sa izdahom spuštamo ruke i darove neba prinosimo zemlji. Još jedno, udah, ruka visoko gore, narastemo. I izdah, ruke idu iza leđa, križamo prste. Udah, otvaramo. Srce, glava nazad, ramena naprijed. Izdah, zaoblimo leđa. Pokazat ću bočno. Još dva puta. Udah, ruke gore. Izdah, iza leđa. Udah, otvorim srce, ramena naprijed, glava nazad, pogled nos. Izdah, zaoblim leđa, gurnem ruke naprijed. I udah ponovo, izdužim se. Izdah, iza leđa križam prste. Udah, otvorim. Izdah, zaoblim. Udah, gore. I izdah, spuštam ruke. Udah, lijeva ruka. I izdah, kliznem u stranu. Sa svakim udahom malo više istegnem kroz ruku, sa svakim izdahom malo više spustim kroz kuk dolje. Kako spuštam kuk, kako izdužujem ruku, tako napuhujem bočnu stranu trupa i šaljem u suprotnom smjeru od ruke. Oslobađamo sav prostor struka. Ovdje najčešće spremamo ljutnju. Znači sva ljutnja neka se rastvori. Oslobodi i samo izađe. Još jedan udah. I izdah. Udah gore. Izdah druga strana. Sa svakim udahom, kao da nas netko vuče za ruku, sa izdahom spuštamo kuk još više dolje. Cijelo vrijeme napuhujemo bočnu stranu trupa.
otpuštamo svu ljutnju. Ljutnja koja je poput otrova, koja truje nas same, a nadamo se s tim nekog drugoga povrijediti. Još jedan udah, izdah. Udah gore, izdah dolje. Udah lijeva ruka, izdah desno uho. Kaži prst iza uha. I sad zategnem zapešće, spustim kroz ruku i nježno povučem. Cijelo vrijeme skroz zapešće spuštam rame i nježno povlačim glavu, a kaži prstom kožu iza uha. Kao da želim preko tjemena, preko vlasišta prenijeti. Neka sva odgovornost, sav teret koji smo si stavili, se rastvori. Sva ona težina koju nosimo na ramenima, neka samo ispari. Još jedan udah i izdah. Udah gore, mijenjam stranu, izdah druga strana. Ponovno mi je kaži prst iza uha, ostali prsti na uhu. I sad nježno povlačim kroz zapešće dole. Glavu nježno povlačim, a kaži prstom povlačim kožu, kao da želim povući preko glave. Sav teret sa ramenog pojasa ne treba nam. Ako nam se život čini težak, to je zato jer težinu nosimo u sebi i na sebi. Težina ili lakoća su inherentne osobine koje onda projiciramo na svijet. Još jedan udah, izdah. Udah gore, izdah spuštamo. Sad ćemo doći na sve četiri, na dlanove i koljena i malo ćemo proenergizirati kralježnicu. Pripremite se. Ako nemate prostirku, ne morate brinuti, samo stavite ispod koljena nešto mekano. Nikad ne želite klečati na tvrdoj podlozi jer pomalo ozljeđujete zglob. Dlanovi su ispod ramena, koljena su ispod kukova. Ovdje neće moći biti jedan dah, jedan pokret, ali dišite fluidno cijelo vrijeme. Ruke, dlanove, guram prema naprijed. Znači prema naprijed, iako dlanovi neće ići nigdje. To je samo smjer potiska. I sad polagano krećem podvlačiti trticu. Zatim lumbalnu kralježnicu, kralježak po kralježak, kao domino efekt. Prsn, početak prsne, sredina, gornji dio prsne i sad vratnu spuštam kralježak po kralježak. Zatim dlanove krećem povlačiti prema sebi, znači prema, kao da želim prema koljenima povuć, ali ne idu nigdje. I onda dižem samo repić. Pa spuštam lumbalnu prema prsnoj, prsna, razdvojim lopatice, lopatice se ne smiju spojiti, prsa idu naprijed i vratna, kralježak po kralježak, ne kao cjelina. Ponovit ćemo još jednom, guram dlanove prema naprijed, iako dlanovi ne idu nigdje i krećemo. Podvlačim repić. Lumbalna kralježnica. Stoj sa prsnom, prsna. Kralježak po kralježak, sjetite se, kao domino efekt. I onda vratna. Zatim ponovo povlačim dlanove prema sebi. I onda repić se diže. Spušta se, lumbalna, prsna, prsa idu naprijed, lopatice razdvojene i vratna kralježnica izranja. I onda pustimo. Odlično. Zadnja praksa prije nego što krenemo disati je za kukove. Znači, uhvatit ćemo koljeno sa desnim dlanom, desno koljeno, i stopalo sa lijevim. Ako možete, možete možda staviti u pregibe lakta. Međutim, nije nužno. Vidite kako vam odgovara. I zatim krenite, dok držite trup ravno, nježno ljuljati. Samo iz kuka. Znači, ne radimo ovo, već trup gleda ravno, i samo ljuljamo iz kuka.
I onda možete zatvoriti oči i samo fokusirati svu svoju pažnju na taj osjećaj u kuku. Osjetite nježno ljuljanje. Kako otpušta sav spazam, ne samo u kuku, već u cijelom tijelu. Nježno ljuljanje koje umiruje, smiruje. Još jedan udah. Izdah, spuštamo nogu. Idemo na drugu stranu. Stopalo hvatam dlanom, koljeno hvatam dlanom. Ako su vam kukovi dosta otvoreni, tada će ovo biti preslab osjećaj za vas i tada ćete staviti u pregibe lakta. Okay? Pa ćete tu ljuljati. Međutim, nemojte razmišljati što više to bolje, nego osjetite gdje vam najviše odgovara. I samo krenite nježno ljuljati. Iz kuka trup gleda naprijed. Oči zatvorit i samo se potpuno saživjet sa tim ljuljanjem. Naprijed, nazad. Naprijed, nazad. Mekan dah. Nježan sa šumom. Još jedan udah. Izdah, mekano spuštamo nogu. Pripremit ćemo se za pranajamu, za disanje, stoga udobno se smjestite u sjedeću poziciju, po mogućnosti bez naslona, kralježnica, ravna. Slobodno to može biti i stolac, može biti i pod, odnosno jastučić, ali namjestite se tako da se sljedećih 15-20 minuta ne trebate micati. Radit ćemo naš trio, a to je Ujjayi pranayama, udah obje nosnice, izdah lijeva, zatim Surya bedana, udah desna nosnica, izdah lijeva i zadnje Shitali ili sitkari, udah kroz jezik, zarolan, izdah kroz obje nosnice van. Ako ne možete zarolati jezik, nemojte brinut, onda ćete udisati kroz zube na ovaj način. Izdah kroz obje nosnice van. Kad ćemo zatvarati nosnice, ja ću vam još tokom pranajame govoriti koja nosnica, tada imate ovu mudru sa desnom ili lijevom rukom i nježno pritišćete rub nosnice. Nikako ne ovako, da vam nos ode na stranu, nego nježno tu. I kad mijenjate, spoji i onda razdvoji. Znači, nemoj mijenjati ovako, da šamaraš nosnice, nego uvijek spoji, odspoji, spoji, odspoji. Ok, kako bi naše disanje bilo najefektivnije, disat ćemo uz metronom. U omjeru 1:2. Ako imate svoj omjer, slobodno ga sada upotrijebite. Ako nemate, omjer je 1:2. Što to znači? To znači da je vaš izdah duplo dulji od udaha. Za početak ćemo samo postaviti dah u dobar omjer. Stoga, zatvorite oči i samo osjetite dah po kralježnici. Sa udahom prema gore, sa izdahom prema dolje. I cijelo vrijeme ćete disati tako. Sa udahom prema gore, sa izdahom prema dolje. Upalit ću metronom i čućete lupkanje metronoma. Kad to čujete, krenite brojati vaš dah i vidite koliko vam je dugačak udah, koliko izdah.
Kad dobijete broj izdaha koji vam je ugodan, a opet da ga produljite koliko možete, tada ćete taj broj podijeliti sa 2 i dobit ćete koliki vam treba biti udah. I onda ćete krenuti disat, udah recimo 3, izdah recimo 6. Znači omjer 1:2. Ako dobijete neparan broj dužine izdaha, recimo 7, umanjit ćete ga za 1 i onda ćete 6 dijeliti sa 2. Ok, krećemo sa ovim matematičkim zadacima i metronomom. Kada ste dobili duljinu izdaha i podijelili ga sa 2, krenite disati u omjeru 1:2. Izdah duplo dulji od udaha. I zatim, kada ste spremni, krenite sa Ujjayi pranayamom. Udah, obje nosnice. Izdah, duplo dulji, lijeva nosnica. Udah, obje, izdah, lijeva, stalno. Oči zatvorene cijelo vrijeme.
kralježnica dugačka. Zadnje 2 minute. Broj točno. Osjeti svaki udah po kralježnici gore, svaki izdah po kralježnici dole. Polako završi sa izdahom. Kad si spreman, spremna, kreni sa Surya Bedanom. Udah desna nosnica. Izdah duplo dulji lijevo. I uvijek udah desna, izdah lijeva.
Cijelo vrijeme udah desna, izdah lijeva. Svih 8 minuta udah desna, izdah lijeva. Potpuno utoni u svoj dah. Udah po kralježnici, kroz desnu nosnicu. Izdah po kralježnici dolje, kroz lijevu nosnicu. Zadnja minuta. Thank you.
polagano nakon izdaha završimo. I onda slijedi zadnja pranajama, šitali ili sitkari. Udah kroz zarolan jezik. Izdah kroz obje nosnice van. Ili udah kroz zube. Izdah kroz obje nosnice van. Izdah opet duplo dulji. Drži fokus, diši, udah kroz jezik ili zube, izdah obje nosnice van, duplo dulje. I dalje dišeš po kralježnici, gore s udahom, dolje s izdahom.
broji točno, kralježnica ravna. Zadnja minuta. Polagano, s izdahom završite i lezite na leđa u šavasanu. Osjeti cijelo tijelo kako leži na podu. Ležiš na leđima, ruke prema gore, dlanovi prema gore. Stopalo svako pada u svoju stranu. I sada puštaš bilo kakav trud, bilo kakav napor, bilo kakvu aktivaciju, bilo kakvu kontrolu daha, samo sve pusti i dopusti da utoneš u pod. Osjeti kao da nježno toneš u naručje majke zemlje, koja te prima baš kao što majka prima svoje dijete. Sa puno razumijevanja, podrške i ljubavi. I osjeti kako tvoje tijelo se potpuno rastvara, otvara. Svi efekti pranajame koju smo upravo odradili, se slažu u tijelu. I osjeti kako te preplavljuje potpuni mir. Ostani u tom miru, u tišini, sljedeću jednu minutu.
sada je vrijeme da odlučiš da li ćeš meditaciju raditi ležeći ili sjedeći. Ako želiš raditi meditaciju sjedeći, tada se sa što manje pokreta sjedni i pripremi za udobno sjedenje sljedećih 20 minuta. Ako ćeš nastaviti ležati, a želiš neke preinake u svom položaju ili nekakav jastučić ili dekicu, slobodno to sad napravi, ponovno sa što manje pokreta i što više pomnosti. Kada se ustoličiš u svom položaju, osjeti ga potpuno. I osjeti kako si potpuno zadovoljan, zadovoljna sa svojim položajem. Kao da je taj položaj u kojem sada jesi najsavršeniji mogući položaj, barem za ovaj trenutak. Nema potrebe za promjenu. Osjeti cijelo svoje tijelo iznutra i izvana. I onda sjeti povezano sa majkom zemljom. Bilo da sjediš na njoj ili ležiš na njoj. Osjeti kako je ona tu. I kako te podržava na ovom putovanju. Tu sam, dijete moje. Kao da ju čuješ da ti šapuče. I odjednom, kao da možeš osjetiti na visceralnoj razini njezine otkucaje, njezine vibracije. Duboke, spore. I tvoje srce se kreće usklađivati sa njima. Ti i majka zemlja kao jedno. I zatim vizualiziraj sebe kako ležiš na predivnoj livadi. Na predivnoj, zelenoj, mekanoj livadi. Osjećaš mekanu travu ispod sebe. Nježan povjetarac na licu. I vidiš kako cijeli sjajiš. Shvaćaš da je to tvoje energetsko tijelo koje leži na toj livadi. I osjećaš potpunu, potpunu sigurnost. Osjećaš kako pored tebe prolaze i putuju razne niti svjetlosti. Kao da ih ima sve više i više. I zatim
Jedna od njih kreće doticati tvoju prvu čakru. To je područje perineuma, pelvičnog poda. Osjećaš taj energetski krug, taj energetski kotač. Kako se na dodir te niti rastvara, otvara poput cvijeta. I svjetlost kreće teći kroz tvoju prvu čakru. Ulazi od naprijed i izlazi straga. I što više svjetlosti prolazi, to se tvoja čakra više širi i više može primiti. Kao da sada ta svjetlost otapa bilo kakav strah, bilo kakvu nesigurnost. Prva čakra se razvija u prvih 7 godina života. Stoga ako smo u prvih 7 godina života iskusili strah ili nesigurnost, to se utkalo u našu prvu čakru. Dok svjetlost prolazi, kao da je univerzum šapuće. Hej, malena, sve je u redu. Nemoj se bojati. Na sigurnom si sada. Sve je u potpunom redu. Sve je u potpunom redu. I svjetlost i dalje prolazi prvom čakrom i nesigurnost, strah se topi. Rađa se neka nova stabilnost koja hrani cijelo tijelo. Neka nova stabilnost koja hrani cijelo tijelo. Sve neprobavljene emocije se odblokiravaju i samo isparuju. Sva ružna sjećanja se tope. I neki novi osjećaj sigurnosti i povjerenja. Znanje da je univerzum tu uvijek za nas i da nas podržava. Širi se cijelim tijelom. Zatim nježno stavljamo pažnju na drugu čakru, područje ispod pupka. I osjećamo kako jedna nit svjetlosna dotiče nju. I kako ju dotiče, tako se ona rastvara poput cvijeta. I počinje primati svjetlost. Počinje primati svjetlost. Ovdje se najčešće nalaze emocije, srama, krivnje. Bilo kakva emocionalna nestabilnost odavdje izvire. I osjećamo kako bilo kakav sram, bilo kakva krivnja se tope. Što više svjetlosti prolazi kroz nju, to više mi sami sebi opraštamo sve.
dobivamo znanje da kako god smo postupili, postupili smo najbolje što smo tada znali. Bilo kakav sram, pogotovo onaj pokazati naše pravo ja, samo se topi. Samo se topi. Sve je u redu, malena. Potpuno si sigurna da budeš ti takva kakva jesi. Takva kakva jesi. Univerzum šapuče našoj drugoj čakri. Svjetlost ju napaja i hrani. I neka nova snaga da budemo autentični, da živimo svoje darove, se stvara u nama. Neka nova snaga oprosta samima sebi i svim drugima. Shvaćanje da smo svi mi svjetlosna bića u ovoj igri života. Samo neki ju igraju. Ponekad spretnije, ponekad nespretnije. Nije nikome za zamjeriti. Nova snaga napaje cijelo tijelo. Nova snaga kreacije i kreativnosti. I zatim nježno osjećamo našu treću čakru. To je područje malo iznad pupka. Osjećamo kako jedna nit dotiče treću čakru i ona se rastvara poput cvijeta u zoru. I svjetlost kreće teći kroz treću čakru. Kroz područje iznad pupka. Od naprijed ulazi i izlazi kroz leđa. Čista svjetlost. Treća čakra razvija se od 14. do 21. godine. Naše godine tineđerstva. I ovdje se skrivaju bilo kakvi problemi sa samopouzdanjem. Sada se od ove svjetlosti koja prolaze sve misli ja nisam dovoljno vrijedan. Tope. Sve misli ja nisam dovoljno vrijedan. Tope. Osjećamo kako te misli zamjenjuje osjećaj vlastite vrijednosti. I kao da tek sada, kada osjećamo vlastitu vrijednost, možemo uistinu cijeniti i druge. I vidjeti da svatko od nas nosi sjaj. Nema boljeg ili lošijeg. Samo drugačijeg. Ali sjaj je uvijek tu. Svjetlost i dalje teče kroz treću čakru i mi osjećamo kako topi bilo kakav osjećaj nemoći. Bilo kakav osjećaj nemoći.
on može biti iskazan i kroz osjećaj kontrole. Željno željeći kontrolirati situaciju, zapravo pokazujemo da smo nemoćni. Osjeti kako bilo kakva kontrola ili bilo kakav osjećaj slabosti samo se dope. I treća čakra počinje sijati poput grada 1000 sunaca. I kao da se iznutra ustoličujemo u svojoj osobnoj moći. Osjeti snagu potpune slobode i kreacije kako se širi tvojim tijelom. Ta snaga stvara neki novi mir. Neki novi mir. Zatim stavi pažnju u četvrtu čakru, centar prsnog koša. I osjeti kako jedna svjetlosna nit dotiče četvrtu čakru, centar prsnog koša. I ona se rastvara, otvara, poput cvijeta sa prvim suncem. I svjetlost kreće teći kroz nju. Sve snažnije i sve više. I sada osjećaš kako se godine i godine bola otpuštaju. Sva iskustva pacenje. Osjeti svu bol, svu patnju, kako samo nestaju. A ono što ostaje je njihovo učenje koje nam je univerzum pomoću njih pokušao dati. Osjeti kako bilo kakav osjećaj osamljenosti nestaje, topi se. Zamjenjuje ga znanje da si uvijek podržan, podržana. Uvijek podržana i uvijek voljena. Uvijek podržan i uvijek voljen. I osjeti kako to stvara neku novu snagu u tvom tijelu. Snagu da ti sam, ti sama, budeš čista ljubav. Ljubav koja liječi, koja iscjeljuje. Ljubav koja liječi, koja iscjeljuje. I zatim stavi pažnju na petu čakru, grlenu, centar grla. Osjeti jednu svjetlosnu nit kako dotiče centar grla. I ovdje se ta čakra otvara poput cvijeta. I svjetlost kreće teći ovuda. Snažna svjetlost. Osjeti kako čisti sve ono neizrečeno ili krivo rečeno. Neizrečeno ili krivo rečeno.
Osjeti svjetlost koja prolazi bez prekida i briše i ispire sve one laži koje smo izrekli sebi ili drugima, koje nam kradu energiju. Čak i one najsitnije. Sve se to ispire i čisti. Osjeti svjetlost koja prolazi kroz petu čakru i kao da ona dobiva neku novu snagu. Osjeti kako ćeš tu snagu govora sada koristiti mudrije. Koristiti za istinu koju ćeš uvijek govoriti nježno. I kako će tvoj govor uvijek oplemeniti tišinu. Oplemeniti tišinu. U protivnome, ako to ne radi, ne treba ti. Samo trošiš energiju. Svjetlosna peta čakra. Zatim stavi pažnju na šestu čakru, područje centra mozga. I osjeti kako jedna svjetlosna nit dotiče šestu čakru. I ona se rastvara poput cvijeta. I svjetlost kreće teći s prednje strane čela, skroz kroz glavu, skroz iza. Kroz nju. I osjeti kako polagano odblokirava bilo kakav osjećaj bivanja zaglavljenim negdje ili u nečemu. Bivanja u nekom obrascu kojeg ne možete napustiti. Sve to topi i oslobađate u potpunosti. Osjeti kako topi bilo kakva poricanja. Bilo što, što sam sebi priječiš vidjeti. Topi bilo kakve iluzije. I što više svjetlosti prolazi, to ti više vidiš sve potpuno jasno. Potpuno jasno. Potpuno jasno. I zatim stavi pažnju na sedmu čakru, vrh glave. I osjeti kako jedna svjetlosna nit dodirujete upravo ovdje. I sedma čakra se poput predivnog cvijeta sa tisuću latica rastvara. I svjetlost kreće teći. Niz nju, kroz nju. I osjeti kako bilo kakva magla u umu nestaje. Bilo kakva ošamučenost nestaje. I ona jasnoća se još više povećava.
osjeti kako tvoja definicija tko sam ja polagano se širi izvan granica i osjeti kako postaješ sve. Postaješ sve. I kit u morskim dubinama. I orao u letu. I samo more. I nebo i kamen. Ti si sve. I zatim osjeti kako se sve čakre sa svojim cvjetovima okreću prema gore. I svjetlost kreće teći kroz njih. U oba smjera, i prema gore i prema dolje. Povezujući te istodobno i sa zemljom i sa nebom. I sa zemljom i sa nebom. I osjeti kako imaš izravnu vezu sa izvorom svega, tamo gdje je sve moguće. Tamo gdje ti biraš što ćeš spustiti i manifestirati. I vezu sa zemljom koja ti daje snagu manifestacije. I koja će te uvijek podržati u onome što želiš manifestirati. Dok god si u vibraciji zajedno s njom. Ako izađeš iz te vibracije, ne možeš manifestirati. Ako izađeš iz vibracije univerzuma, ne možeš darove spuštati na zemlju. Zapamti to. Zatim sa jednim udahom ćemo povući svjetlost iz zemlje, kroz sve čakre, prema gore, do centra glave, i sa izdahom neka se ta svjetlost rasprsne i okupa nas u potpunosti. Zatim ćemo nježno napraviti udah na nos, izdah na usta. Nježno početi pomicati prstima na rukama i nogama. Možda ispružiti noge ako sjedimo. Ili malo se pomaknuti ako ležimo. Ako ležimo, sa jednim udahom prebaciti ruke iza glave. Izdužiti se. Izdah koljena na prsa i na desni bok. I onda sjedeća pozicija. Dlanovi ispred srca, završit ćemo sa mantrom Om Shanti Shanti Shanti. Pjevajte glasno i od srca. Shanti znači mir, prvi se pjeva najglasnije jer znači mir u cijelom univerzumu. Drugi se pjeva malo tiše, znači mir u mojoj okolini. I treći se pjeva najtiše, znači mir u meni. Idemo svi zajedno, potpuni izdah. Udah. Shanti, Shanti, Shanti. Hari Om. Namaste. Ono što mislim, govorim i osjećam su jedno. Protrljam dlanove. Topa od dlana svako oko. Kružnice unutra. Otvorim oči. I otvorim dlanove.